Državno izborno povjerenstvo je službeno raspisao lokalne izbore. Prema vladinu prijedlogu održat će se u nedjelju 19. svibnja, a kandidacijske liste moraju se predati do 2. svibnja u ponoć. Kandidati do tada moraju prikupiti od 25 do čak 5000 potpisa koliko je potrebno da bi se ušlo u utrku za zagrebačkog gradonačelnika. A utakmicu za zagrebačkog gradonačelnika u ime laburista ide i Branko Vukšić, kojeg pozdravljamo u studiju Dnevnika 3. Evo, gospodine Vukšić, ankete vam ne idu u prilog, koliko je izgledan drugi krug? Pa prije svega one ankete koje su hrvatski laburisti radili su puno bolje nego što su ove ankete na početku same izborne kampanje. Vidio sam nekoliko anketa. Drugi krug, mislim da će se tući tri kandidata, da je to gospodin Ferdelji, gospodin Ostojić i ja kao kandidat laburista, i mislim da će biti napeta utakmica jer gospodin Ostojić pada s pravom jer nije do sada ponudio program koji bi vjerovali Zagrepčani, jer to je stranka koja je vodila grad 13 godina skupa sa Bandićem i prije 4 godine su tvrdili da je njihov najbolji kandidat Bandić, danas tvrde da je to Ostojić, pa jednostavno Zagrepčani više ne vjeruju SDP-u. Zagreb je definitivno najvažniji, ovdje se ostvari gotovo polovina hrvatskog BDP-a. Koji su vaši aduti, što ćete učiniti za građane? Prije svega imam nekoliko stvari koje treba raditi. Prvo, moja kampanja se zove Građani u vlasti. Treba kontrolirati kako se troši javni novac. Druga vrlo važna stvar na koju se uopće ne obraća pozornost, to je kako funkcionira grad. Grad funkcionira tako da gospodin gradonačelnik mora obavljati sve sam. Znači, kad profunkcionira sustav, tada će grad Zagreb ličiti na svaku evropsku metropolu. U gradu Zagrebu se rasipa novac. Ja sam prije nekoliko dana govorio o tome da jedne cipele koje nose radnici Zeta koštaju 700 kuna, ona se nabavlja po 700 kuna. Radnici Zeta su se javljali i rekli su da sumnjaju u vrijednost tih cipela, odnosno u cijenu tih cipela. Pokušali smo pronaći neke slične cipele koje su sličnih kvaliteta i sličnih odlika. Našli smo u dućanu po veleprodajnoj cijeni po 500 kuna. Kad smo pitali tvornicu koja je hrvatska, koja proizvodi tu cipelu, oni su rekli da veleprodajna cijena može biti do 250 kuna maksimalno. Dakle, troši se neracionalno, plaćate neracionalno skupa i to... I... Tako, 46% vode u gradu Zagrebu iscuri od crpilišta do vaše slavine. To se godišnje gubi 900 miliona kuna. Onaj rasvjetni stup na Kvaternikovom trgu, plaćanje 3 miliona kuna, mogao se u Hrvatskoj napraviti za milion kuna, nikad nije svjetlio. Imate stotine primjera gdje curi novac. Curi novac namjerno građana. Ne, curi slučajno, curi namjerno, curi novac, ali curi i vrijeme građanima grada Zagreba. Ako se odluče za ovu opciju koja je danas na vlasti, to znači 4 godine će mladi odlaziti iz grada Zagreba, 4 godine školovani ljudi neće moći do pozicije, 4 godine nepotizma, 4 godine korupcije i grad Zagreb će nazadovati, i to rapidno. Evo, gradonačelnik Bandić ima izrazito populistički pristup, kroz socijalne programe ponekad i protiv volje građana na neki način je kupovao glasove. Hoćete li vi kao laburistička stranka podržati te programe, jer to je po defaultu i vaš nekakav pristup? Prije svega, ne mislim da treba na taj način graditi grad Zagreb. Grad Zagreb treba prije svega zaposliti čim više od onih 47.000 nezaposlenih. Grad Zagreb treba sniziti cijene. Najskuplji smo grad u Europi, znači cijene komunalija. Cijene komunalija se mogu, kad samo ovih nekoliko primjera... To je sve ova neracionalnost. Neracionalnost. Prije svega, neracionalno se troši. Mi smo rekli da samo milijardu kuna u startu sa racionalnim trošenjem, znači bez policije, bez DORH-a, bez nekakvih intervencija, jer mi nismo policija, znači samo racionalnim trošenjem možemo ušparati milijardu kuna. Možemo pokrenuti gospodarstvo. Recimo, hrvatski laburisti će dovesti, rekli smo, sofisticiranu industriju grad Zagreb. Radit ćemo filmski grad na Velesajmu. Imamo, moj zamjenik je gospodin Maloča, koji je najbolji filmski producent u Hrvatskoj. Napravit ćemo, u 4 godine ćemo zaposliti 5000 ljudi. Na sortiranju otpada u gradu Zagrebu zaposlit ćemo 3000 ljudi, 150.000 tona otpada ćemo sortiranjem spasiti, prodati, zaposliti 3000 ljudi, ostali 150.000 tona ćemo spaliti u energani i proizvesti električnu energiju i toplinsku energiju. Evo, i za kraj zadnje pitanje, apostrofirani ste u nekim medijima da se borite za saborske privilegije. Jesu li zastupnici u Hrvatskom saboru ipak preplaćeni?
Prije svega, Hrvatski laboristi su se borili za to da se sve privilegije zastupnika smanje i da se ukinu. Hrvatski laboristi su bili ti koji su rekli, i ja sada kažem kao saborski zastupnik, moramo dijeliti sudbinu sa svojim biračima. Neki su saborski zastupnici, pa sam vam donio što ću vam ostaviti, preplaćeni, jer nije svejedno da li saborski zastupnici poput mene ima 500 rasprava za koje se treba pripremati, pročitati zakone, ili oni saborski zastupnici koji ne dolaze na posao i ne raspravljaju i ili imaju nula rasprava ili imaju 10. Evo, gospodin Kerum će prvi put da. U utorak. On će prvi puta nakon 14-15 mjeseci. Neki su preplaćeni. I ponavljam, ako trebamo dijeliti sudbinu naroda, Hrvatski laburisti su prvi koji će se odreći plaće. Hvala na gostovanju. Hvala i vama.